Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u još jednu svakodnevicu. U srijedu je održana još jedna sjednica Gradske skupštine, no i dalje se ne zna na koji način će se plaćati vrtići. Gradski zastupnici ostali su pri svome, a gospodin gradonačelnik ostao je pri svome. Međutim, gradonačelnik Milan Bandić napravio je neobičan, zapravo već možda i očekivan šou. Međutim, zastupnici su ovoga puta malo neuobičajeno reagirali. Upravo odnos gradonačelnika prema gradskim zastupnicima naša je prva tema danas. A sa mnom u studiju su gospođa Božica Šolić i gospodin Jozo Radoš. Dobar vam dan i dobrodošli u svakodnevicu. Dobar dan. Evo ovako, gospodin gradonačelnik na neki način se i hvalio u zadnje vrijeme kako je uspio ujediniti sve stranke u Gradskoj skupštini. Pa pogotovo u srijedu je napomenuo kako mu je zapravo drago da je uspio HNS i HDZ ujediniti, odnosno navesti da isto razmišljaju, pa makar to bilo i samo protiv njega. Pa evo, vi kao zastupnica HDZ-a i vi kao gradski zastupnik iz HNS-a, možete prokomentirati zapravo je li on u pravu, jeste li zapravo se približili? Evo, gospođo Šolić, možete prvi. Da ćemo dati prednost. Evo, mogu ja prva. Hvala lijepa vama na pozivu i svim gledateljima vaše televizije. Evo, ja bih rekla zašto je, kako je rekao gradonačelnik, ujedinio. Nije to točno da je on ujedinio, jer smo mi imamo, naravno, u Hrvatskoj je više stranačje. Svi mi imamo politike u svojim strankama različite. Ali ovo se radi konkretno o dječjim vrtićima. Koliko znam, ja još nisam bila u Gradskoj skupštini, kada je isto tako HNS bio pri svom stajalištu, isto kao i HDZ. Ni HDZ, ni HNS, koliko ja znam, kolega će potvrditi, da mi nismo mijenjali svoj stav prema ovoj novoj odluci gradonačelnika o dječjim vrtićima. Svoj stav je upravo promijenio SDP, znači Socijaldemokratska partija predomislila se i oni su promijenili svoj stav prema toj odluci. Prvo su glasovali za takvu odluku od gradonačelnika, zna se zbog čega, koji je bio razlog da se ne ide na prijevremene izbore, a sada su promijenili taktiku. Prema tome, apsolutno mi jesmo ujedinjeni kad je stvar projekta, kad je stvar života u gradu Zagrebu za svaki dobar prijedlog, pa i od gradonačelnika i od bilo koje političke opcije, HDZ će uvijek dići ruku, ali mi se politički razilazimo što se tiče naših politika i od vrha prema dolje, jel tako kolega? Gospodine Radoš. Da, svakako se radi o različitim strankama, različitim politikama, to je logično, a logično je i to da opozicija nekada bude protiv nekakove vlasti, makar nije isto polazno polazište, dakle nije iz istih razloga. A to što je Bandić protiv sebe dobio kompletnu skupštinu, što nema svoje nekakove većine, to je njegov problem, jel? To je problem loše politike koju je on vodio, dakle, i to je svakako njegov neuspjeh. On se stalno diči sa svojim uspjesima, 4 puta gradonačelnik, dobio mandate i tako dalje. Ali to da u Skupštini grada nema nikoga koje je za njega ili bar se tako ne izjašnjava, to je njegov problem i to je znak da je on neuspješan gradonačelnik. Evo, on se nosi sa tim pomalo neobično. Ja ću zamoliti režiju sada da pusti kratak isičak sa sjednice u srijedu. Pa pogledajmo zajedno. Vi ste na odboru, kak sam čuli lepo, prosim. Kaj je bilo na odboru? Ste bili za strategiju? Ne, ali vi ste bili za strategiju, ali vi ste dizli ruku. On se odgovara na vašu... Ne, pa vi ste meni rekli ispravljate navod moj. Oprostite, ali ja moram istinu reći. Ali na skupštini ste digli ruku protiv. Protiv. Nema samo umirovljenicima besplatnog prevoza, a vrtiće ćemo ostaviti po starom. Gospođo, uvažena zastupnice, od onih kaj imaju više smo malo zeli da bi vama mogli dati besplatan prevoz. Jeste me sad razmeli, a to gradonačelnik mora o tome voditi računa, ne samo se za...
zanimati. Gradonačelniče, molim vas. Samo malo drugačijim tonom. Samo malo drugačijim tonom, a ovoga, vi svoje argumente iznosite. Izvolite. Vidite dobro, ovo, dobro, vidite ja ću, ovo negodovanje da ja... Ali predsjedniče, ja ću stvarno nešto naučiti. Vi umjesto da opomenete zastupnike, meni govorite... Ne mogu sve zastupnike opomenuti, izbacit će i mene. Vidite da su svi lupali. Molim vas. Ajde, molim vas da smirimo situaciju, gradonačelnik ima riječ. Izvolite. Nije ni vama lako. Nije, kao što znate. Nije ni vama lako, Boga mi. Ovi neartikulirani udarci me podsjećaju da živim negdje u Srednjoj Africi, a ne u Zagrebu, u drugom parlamentu ove zemlje. Moram se sjetiti na trenutak toga, jer to je izvorna crnačka glazba iz plemena ne znam kojega. Ali mislim da to ne zaslužuje. Molim vas. Molim vas. Evo, neću ništa komentirati i prepustit ću riječ vama. Evo, ja bi ovaj kao prvi dojam što sam dobila sad kad gledam, onda sam bila tamo ovaj, u skupštini, pa to nemate taj dojam kao sada kad sam s njima gledala. Prvo, gradonačelnik govori jako loše ovaj kajkavski. Jako loše. Ja sam ovaj rođena u gradu Zagrebu i moje porijeklo je stotinama godina, ali vidim da jako loše kajkavski, tu mu ja ovaj, tu dobiva veliki minus od mene osobno. Drugo, malo smo se šalili. Gledajte, to je dokaz da apsolutno ova atmosfera koja je nastala u skupštini, to je dokaz da još uvijek nije gotova brakorazvodna parnica između gradonačelnika i SDP-a. A to sve plaćaju građani grada Zagreba. On je bio kandidat od SDP-a kada se kandidirao, jer ga SDP kandidirao za gradonačelnika, to morate biti svi zajedno svjesni, to nisu građani grada Zagreba zaboravili. E sada, građani grada Zagreba nailaze na probleme, jer jednostavno taj sukob između njih, ta brakorazvodna parnica, ko će uzeti veće ovlasti, ko će, čiji će predlog proći ili neće proći, to sve košta grad Zagreb. I to je problem. I to će se vući sve do izbora. Znači, potrebni su gradu Zagrebu prijevremeni izbori, jer je ovo nepodnošljiva atmosfera između gradonačelnika i zastupnika SDP-a. To je osnovni razlog i zato dolazi do ovoga. Ne na ovoj sjednici, nek na prethodnoj sjednici, znači prije dvije sjednice, se dogodio isto takav jedan eksces u Saboru kada je zastupnik Jurica Mejić, gradonačelniku, rekao u gradskoj skupštini, rekao, veli, gradonačelniče, vi kradete, vi ste lopov. E sada, gospodin Mejić je dobio opomenu. On je dobio opomenu, ali gledajte, on je zaboravio, možda je zato i dobio opomenu. On je zaboravio da je prije nekoliko vremena zajedno sa gradonačelnikom donosio iste odluke. Prema tome, ako su bile nepravilnosti, ako je bilo što taj Mejić tvrdi krađe i kriminal, onda Hrvatska država ima institucije koje bi to trebale rješavati, a ne ni gradonačelnik, niti zastupnici u gradskoj skupštini. Prema tome, to je razlog sukob između njih, sukob ovlasti između njih. Gospodine Radeš, kako vi ocjenjujete o njegovo ponašanje? Prvo da vas pitam, nisam vas upitala, jeste li vi lupali? Ja nisam lupao, ja sam u tom času čekao, ja sam imao repliku u gradonačelniku pa sam čekao na drugoj strani dvorane, tako da nisam u tome, a inače izbjegavam takove manifestacije, no nije to zapravo od jučer, nije to njegov odnos prema skupštini, prema drugačijem mišljenju, prema opoziciji je uvijek bio takav, dakle to je nekakvo izigravanje, vrijeđanje, ironiziranje i tako dalje. Ja osobno sam bio izložen tome u zadnjem sazivu, jer sam bio zajedno sa HNS-om zapravo jedina prava opozicija i Bandiću i SDP-u u tom času. Tada je njegov odnos prema opoziciji, prema onima koji ga nešto pitaju, koji drugačije misle, koji ga ne daj Bože kritiziraju, bio je jednako takav. Dakle, on nikad ne odgovara na pitanja,
Dakle, vi ne možete dobiti odgovor na pitanje. On vas onda negdje napadne na nekoj osobnoj razini. Meni je 100 puta izvlačio neke detalje iz moga političkog života. Naravno, krivo ih predstavljao, pri tome vrijeđao. Nikada nije odgovarao na pitanje koje sam ga pitao. Ja sam ga pitao konkretno pitanje zašto je u gradu neka situacija takova ili takova. A onda bi se on naljutio, vrijeđao. Jedan put je čak rekao, ponižavao zastupnike u Hrvatskom saboru, rekao da on nikad ne bi tamo sjedio, ne makar je bio biran u Hrvatski sabor i sad će se vjerojatno kandidirati u Hrvatskom saboru. To je njegov stil, dakle, i tu nema pomoći. Ono što je tu veliki problem je to što on na takav način smatra da je istrpio svoje političko djelovanje, da on ne radi ono što bi trebao raditi. Dakle, vi nikad njega ne možete uhvatiti za neku brojku, za neku izjavu. Ovo sam rekao da ću napraviti, sad podnosim račune. Kod njega toga nema. Jer umjesto računa dođu ovakvi predstave, ovakvi igrokazi, ovi dramoleti, nasmijavanja, cirkusi i tako dalje. I to je, mislim, štetno za grad. Pri tome on nužno ne gubi, zato što on ima nekakvu svoju publiku koja tome aplaudira. On u jednoj rečenici kaže dvije suprotne tvrdnje. Tako je sad, recimo, govorio kako mu je HNS bio veliki protivnik, a kako je sa HNS-om zapravo surađivao, pa bi mi trebali, makar smo bili manjinski u tim odnosima, snositi odgovornost. Prema tome, on nas uvijek nastoji na neki način nekakvim dosjetkama začepiti usta i tu je onda zapravo vrlo teško vidjeti šta se tu događa, jer koja je politika, šta se u gradu nije učinilo, šta bi u gradu trebalo učiniti, a to je smisao i njegovog postojanja i našeg djelovanja u Skupštini grada. Njegova politika, kako ste sami nazvali ovo izvođenja cirkusa, evo sad se pokazala dugoročno da nije bila baš pametna, zato što mu je uspjelo vjerojatno ono što nikom nije, da cijelu gradsku skupštinu zapravo okrene protiv sebe. Međutim, mislite li da je uspio okrenuti i građane? Ne, on je u tom smislu, ja mislim, pragmatičan. Dakle, on i ovim mjerama koje su populističke mjere o kojima govori, dakle, on oslobađa uvjetima, dakle, koje apsolutno nisu za to. Dakle, u najmanju ruku nije trebalo ništa dirati sa vrtićima, nije takvo vrijeme, niko nije toliko bogat da ga toliko opteretite, a i svi bi na neki način trebali sudjelovati u krizu. On oslobađa jednu skupinu građana, jednako to radi i sa umirovljenicima, samo zbog toga što ih nastoji na takav način kupiti. To, i on se njima obraća. To što će on napraviti nepravdu, što primjerice u tom prijevozu o kojem se govori, radnici, dakle ljudi koji rade, imaju puno manja primanja nego umirovljenici, dakle od 5000 kuna, oni nisu oslobođeni, dakle, prijevoza, oni imaju, moraju plaćati. Dakle, ta odluka je nepravedna, ali on cilja na tu skupinu. Na tu skupinu birača, on njima daje, i evo, čuli ste malo prije na tom njegovom smiješnom jeziku, jel, vama smo zeli, ni drugima smo zeli da bi vama mogli dati, to je njegova politika. Dakle, on, to što će on pri tome napraviti nepravdu, zavaditi recimo različite skupine građana, to se njega ne tiče. On smatra da će time kupiti jedan dio građana i tako zapravo osigurati svoje biračko tijelo. On je prije ciljao puno šire, jer je povlastice dijelio doista i šakom i kapom, a sad je odlučio zaoštriti. Kao kriza je, dijelili smo svima, sad ćemo dijeliti samo onima koji nemaju, a uzet ćemo onima koji imaju i time unosi zapravo jedan nered i nemir u biračko tijelo, polarizira, samo sa ciljem da na neki način osigura svoje birače. Prema tome, ja sam uvjeren, on je čak sad za vrijeme skupštine govorio o tome kako je nama, to jest većini u skupštini, kome se već obraća, o svima u skupštini, zapravo krivo zbog tih 190 tisuća umirovljenika koje je on tamo prisilio da čekaju. Jer šta je htio reći? To je moje biračko tijelo i ja na to računam. A sad je pitanje stila, da li to neko poštuje ili ne poštuje, odnosno honorira taj njegov stil, to je sad pitanje. Dakle, ali to u kombinaciji sa ovim povlasticama sitnim koje on dijeli, uzima jednima, dijeli drugima, to ne bi smio, to nije zadaća gradonačelnika, vjerojatno osigurava sebi neku potporu, naravno. Mi se nadamo da ta potpora nije velika i da je njegova budućnost zapravo vrlo, vrlo loša i da on je na neki način svoje i u gradu Zagrebu i u Republike Hrvatskoj dao i da on nema što više tražiti na hrvatskoj političkoj sceni.
Gospođo Šolić, nešto ste htjeli reći? Htjela sam samo reći da on građanima zapravo ništa ne daje. Niti umirovljenicima i ništa. Treba reći otvoreno istinu. Grad Zagreb, jedini grad u Republici Hrvatskoj koji ubire 18% prireza. Zadnji puta je rečeno, predzadnji puta je rečeno na skupštini da je taj paket priljev financijski od prireza da je negdje oko 800 milijuna kuna. Upravo toliko je i 800 milijuna kuna taj socijalni paket, znate. Svima se uzima 18% i na plaći i umirovljenicima na mirovini. To nek umirovljenici zapamte. 18% prireza se u gradu Zagrebu svakome umirovljeniku uzme od njegove mirovine. A onda to sve ide u gradsku kasu i onda se neko nađe, kao sada gradonačelnik ili SDP, sad ćemo mi dati ljudima koji nemaju. A zapravo su prvo uzeli svima i onda nekim grupacijama podijelili upravo što je rekao kolega, to se na taj način su kupovali biračko tijelo. Gledajte, ja ću još nešto reći, jednu samo rečenicu da ne duljem. Gradonačelnik je loš. On je loš gradonačelnik, ali SDP ovaj je još lošiji. Po pitanju nepotizma, po pitanju ovih gubitaka što su nastali u holdingu, po pitanju apsolutno upravljanjem grada Zagreba. Prema tome, ne može se više trpjeti taj odnos između gradonačelnika i SDP-a, jer oni su zajedno nose breme odgovornosti kako danas grad stoji i financijski i u svakom drugom pogledu. Evo, nemam ovdje nikoga, nijednog predstavnika SDP-a. Žao mi je. I ne možemo im dati priliku da se brane. Neću ih ja braniti, ali o tome bih mogao nešto reći. To je zanimljivo pitanje. Dakle, evo, to je primjer odnosa opozicije. Dakle, mi se u nečemu slažemo, u nečemu se ne slažemo. Dakle, ja smatram da je Skupština, otkad je preuzela na neki način stvar u svoje ruke i prijedlozi gradonačelnika ne mogu proći samo tako kroz Skupštinu kao što su mogli svi proteklih 10 godina, da su ti dokumenti bolji. Dakle, da su dokumenti koji se donose, a to znači i politike koje se provode, da su bolje nego što su bile prije. Naravno, HDZ uvijek poziva na ono što je SDP radio u vrijeme kada je podržao gradonačelnika i naravno to je legitiman način njihove političke borbe, ali sam uvjeren i zato i podržavamo na neki način skupštinsku većinu, da su sada dokumenti koje Skupština donosi i onaj dio nadležnosti Skupštine bolje nego što je bilo prije. Ali se slažemo zajedno sa HDZ-om u tome da ovi česti sukobi, česte blokade do kojih dolazi u Skupštini grada zapravo ne smiju dugo trajati. Usput bude rečeno, tu je krivi zakonodavac koji je trebao to riješiti na neki način da se ili prelomi situacija ili da to ne može tako beskonačno dugo trajati. Nadam se da ćemo novim zakonom o referendumu biti bliže rješenju, jer to je logična situacija koja se može dogoditi. Da gradonačelnik nema većinu u Skupštini. Naš nema nikoga. Ali nikoga, to je druga dolazi situacija. Dolazi do ignoriranja nema zapravo jednoglasne odluke. I onda se mora na neki način način funkcioniranja ili se situacija mora prekinuti. To dugo traje i ja isto smatram da u tim okolnostima tih blokada, loših odluka, čestog upućivanja dokumenata na mišljenje ministarstva i tako dalje, da to treba prekinuti novim izborima. Evo, tu se slažemo. Bi li do tog animoziteta zastupnika Gradske skupštine i gospodina Milana Bandića došlo da se nije kandidirao za predsjednika? Je li mu to na neki način bila možda najveća greška što se tiče odnosa sa gradskim zastupnicima? Pa očito je, evo mogu ja. Pa očito je, gledajte, očito je. On je došao u jednu nemilost, izbačen je iz SDP-a, a zapravo je Bandić bio taj, onda naravno, jer je bio predsjednik i gradskog odbora SDP-a i on je te sve ljude kandidirao. Naravno, zajedno sa gospodinom Milanovićem, predsjednikom SDP-a, sada. Naravno da je tu jedan razdor. Sve te ljude je praktički on postavio, a sada su oni protiv da se dodvore, jel, Milanoviću i tako dalje. I to vam je jedna konfuzna situacija. Dobro, završila sam. Gospodine Radoš.
Pa mislim, taj odnos nije prije bio idiličan. To su, mislim, to su interne stvari stranaka. Jel? Često puta su glavni organizacije u Zagrebu kao moćne u sukobu sa svojim centralama. To se ne tiče samo SDP-a. Ali to je bio naglašen sukob i prije, ali oni su uvijek nalazili neko rješenje. Pa su se dogovarali predsjednik stranke, još za vrijeme Ivice Račana, da jedan dio zastupnika u skupštini bude na neki način od strane središnjice, dakle predsjednika stranke, a drugi dio od strane predsjednika gradske organizacije. Taj odnos je dolaskom Milanovića postao puno, puno kompliciraniji i moguće je da, čak i da nije došlo do ovog sukoba u pogledu kandidiranja za predsjednika Republike, da bi taj odnos pukao. Ali moguće da bi trajao još godinama na način kao što je trajao, to je teško reći. Ali kad se on mimo odluke stranke odlučio kandidirati za predsjednika Republike, pretpostavljam da bi svaka stranka to učinila. Dakle, stranka ne može imati dva kandidata iz svojih redova. Ostalo mi je ovo što se dogodilo HDZ u tom prigodom, da je imao na neki način dva bivša svoja člana protiv svog službenog kandidata za predsjednika, to je u velikoj mjeri štetilo stranci i logično da je to stranka sankcionirala i to bi učinila vjerojatno i svaka druga strana. Došli smo do kraja razgovora, međutim ja vas moram još priupitati kad ste sami spomenuli to. Šuškalo se u zadnje vrijeme da će i HNS imati više kandidata za gradonačelnika, pa je li to istina? Ali nije. To je samo ideja da se na neki način manifestira spremnost HNS-a da na idućim izborima ide sa svojim gradonačelnikom i da ima više kandidata, ali bit će samo naravno jedan, jel? Da ima više kandidata unutar stranke, koji su zainteresirani, odnosno koji bi to mogli obnašati. Dakle, ali glavna poruka je bila da će HNS na idućim izborima za gradonačelnika grada Zagreba imati svoga kandidata. Ja vam se zahvaljujem što ste bili moji današnji gosti o temi odnosa gradonačelnika i prema zastupnicima i prema građanima. Bi se dalo pričati još doista dosta vremena, međutim moram vas pozdraviti. Hvala vam što ste bili moji današnji gosti. Hvala vam. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, vidimo se nakon kratkog predaha. Ostanite s nama.